Propovjed čuli ste kratka, a molitva vjernika drugačija. Sudac poziva na zajedničku molitvu. Trenutak je molitve. Koje se čini trenutak koji se zove molitva vjernika? Vi ste vjernici. Ne zove se molitva svećenika. Zove se molitva vjernika. Vjernici smo svi. Tebe želim Bog čut. Ja te molim, ako je moguće, da glasno izvrtiš svoju molitvu. Ako možeš. Samo zbog jednog razloga. Da i mi čujemo, pa da molimo za tvoj dar. Nitko sebi ne živi, nitko sebi ne umire, ponavljam. Da tvoja potreba i vol nije samo tvoja. Dopusti mi da ja molim za tvoj dar. Zato to povjeri. To je crkva. Pomolite se, vjeri. Gospodine, ja te molim da blagosloviš moj brak, naš djecu. Gospodine, usliši nas. Gospodine, uđi u moje srce ljubav koju samo ti možeš da molim te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, obnovi moje obitelj da si tvoje ime Isus u njoj proslavi. Gospodine, usliši nas. Gospodine, novi moje srce i od moje obitelji. Gospodine, usliši nas. Gospodine, molim te za zdravlje mog djeteta i za svu djecu svijeta. Gospodine, usliši nas. Gospodine, molim te za mir u mojoj obitelji. Gospodine, usliši nas. Gospodine, daj mi milost prašta. Gospodine, usliši nas. Gospodine, daj mi novo srce, srce od mesa. Gospodine, usliši nas. Gospodine, ja te molim za ljubav i mir u mojoj obitelji.